Poštovani, dobrodošli. Počinje dnevnik. Dva života izgubljena u tragediji u Čepinu. Pri sanaciji crpne stanice poginuo djelatnik Čepinske urednosti, a uz njega i djelatnik Osječkog vodovoda koji ga je pokušao spasiti, trojica u bolnici. Kao perjanice gospodarstva Osječko-baranjske županije izdvojene i zlatnom kunom gospodarske komore nagrađene Belišćanski D.S. Smith, Donjomiholjački Kanan i Osječki Mono. Usvojen rebalans proračuna Vukovarsko-srijemske županije. Proračun iznosi nešto više od 815 milijuna kuna, a povećanje na planirani iznos kreće se oko 21 milijun kuna. Nezapamćena tragedija dogodila se danas u prijepodnevnim satima u Čepinu. Živote su izgubila dva muškarca u 40. godinama života, a još trojica su prevezena u Osječki KBC. Dva života izgubljena su danas u tragičnim okolnostima u Čepinu. Ekipa djelatnika Čepinske urednosti trebala je obaviti rutinski posao čišćenja crpne stanice u Kalničkoj ulici. Kako stoji u priopćenju Osječkog vodovoda, po dojavi stanara o povratu otpadnih voda u kuće, tvrtka urednost angažirala je dežurnu ekipu sa vozilom za čišćenje kanalizacijske mreže Osječkog vodovoda. Po dolasku na teren uočeno je da crpna stanica ne prihvaća otpadnu vodu jer je njena rešetka prepuna krpa. Pri pokušaju čišćenja rešetke dogodila se strašna tragedija koja je imala za posljedicu smrtno stradavanje djelatnika. Kako neslužbeno doznajemo, pod utjecajem amonijaka dio djelatnika urednosti izgubio je svijest i pao u okno. U ovoj tragediji poginuli su jedan djelatnik urednosti te jedan djelatnik vodovoda koji ga je pokušao spasiti, obojica u 40. godinama života. Trojica koja su preživjela prevezena su u Osječki KBC. Tragedija je ovo za cijeli kraj, ali i podsjetnik kako se rutinski postupci mogu uz najmanju nepažnju okrenuti u opasnost. U nastavku dnevnika ostale teme. Kao perjanice gospodarstva Osječko-baranjske županije u 2017. izdvojene su te zlatnom kunom gospodarske komore nagrađene danas Belišćanski D.S. Smith, Donjomiholjački Kanan i Osječki Mono. Povodom svečanosti dodjele zlatne kune istaknuto je kako ove tvrtke bilježe stalne investicije u proširenje, modernizaciju, rast prihoda u dvoznamenkastom iznosu kao i rast izvoza. Do priznanja zlatna kuna dolaze samo najbolje tvrtke. Radi se o jednoj vrlo žestokoj konkurenciji u kojem je sudjelovalo 30 nominiranih, u uži krug su ušli njih 20. Prethodno moraju ispuniti svaki od 20 zadanih uvjeta, od kojih su neki naravno ključni. A prije svega, dakle, izvoze od 40 do 90%. Povećali su ukupne prihode u dvoznamenkastom iznosu. Povećali su broj zaposlenih, povećali su svoj kapital, povećali su ukupne prihode. Dakle, i još 20 razno raznih ekonomskih pokazatelja u kojem je evidentno, dakle, da u odnosu na svoje kolege natjecatelje su pokazali najbolje rezultate. Za nagrađene tvrtke Belišćanski D.S. Smith, Donjomiholjački Kanan i Osječki Mono, ovo je potvrda da su na dobrom putu. Mislim da je prepoznat naš razvojni put i dobar rezultat i prošle godine kao i pretprošle godine. Znači, ostvarili smo izuzetno visoku dobit. Kad se pogleda EBITDA za prošlu godinu, ostvarili smo unutar kategorije prehrambene industrije jedan od najvećih EBITDA unutar same grane. U protekle dvije godine smo investirali oko 200 milijuna kuna u proizvodne kapacitete, poboljšanje tehnologije, i to nam je omogućilo zapravo da i porastemo i sa proizvodnjom, ali i poslovnim prihodima. Dio svoje proizvodnje, zapravo dobar dio svoje proizvodnje, plasiramo u izvoz i prošle godine smo povećali izvoz za 16%, tako da sada otprilike 70% ukupnih proizvoda plasiramo u susjedne zemlje. Pokazatelji tvrtke su i dalje vrlo dobri, povećanje prihoda, dobiti, udjela ino prihoda čak 90% u 2017. Ovo je nama četvrta zlatna kuna, prošle godine smo imali jedan preskok. Nadamo se da ćemo tako i nastaviti, čak da pa će, siguran sam. Osobno ove ljude dobro poznajem, bio sam u njihovim tvrtkama, vidio što oni rade, s čim se bave. To je dobro, Osječko-baranjskoj županiji treba puno veći gospodarski zamah, to je ono što temelji program rada Ivana Anušića kao župana Osječko-baranjske županije, da upravo u sprezi sa gospodarstvenicima, a mi kao političari da tražimo načine da im olakšamo
ono što se zove poslovanje na prostoru Republike Hrvatske, da dobijemo taj gospodarski impuls koji nam apsolutno ovdje fali, resurse i preduvjete imamo. Osim poslovnih uspjeha koji su nekad značili isključivo eksploataciju radnika, sve više modernih tvrtki vodi računa o dostojanstvu i zadovoljstvu svojih radnika, što je aspekt koji također vodi do ovakvih priznanja. One tvrtke koje su prepoznale, dakle, posebice u ovim kriznim vremenima, nedostatak, dakle, ljudskog faktora, one su išle korak naprijed, dakle, osim potpisivanja kolektivnih ugovora, podizanja, dakle, plaća, nagrađivanja onih najboljih. Poštujemo sva prava zapravo svih zaposlenika i maksimalno se trudimo kako bi ih motivirali da daju svoj maksimum, da iskoristimo ono najbolje što izlazi iz čovjeka. Svojim poslovanjem i ovom promocijom predstavnici triju tvrtki trebaju biti inspiracija i svim drugim tvrtkama u županiji kako bi stremile što boljim rezultatima. A u Vukovarsko-srijemskoj županiji na sjednici tamošnje skupštine usvojen je prvi rebalans proračuna za 2018. Povećanje u odnosu na planirani iznosi preko 21 milijun kuna. Osim toga, predstavljena je strategija razvoja Vukovarsko-srijemske županije do 2020. A prihvaćen je i prijedlog o prijenosu osnivačkih prava nad osnovnim školama pod ingerenciju grada Vukovara. Pozitivne vijesti stižu sa sjednice Skupštine Vukovarsko-srijemske županije. Planirani proračun novim je rebalansom uvećan za 21 milijun kuna, što je posljedica nešto dinamičnije kretanja gospodarstva na području najistočnije Hrvatske županije. Ako gledamo ovaj prvi rebalans, vidimo da je to povećanje od čak 21 milijun i 500 tisuća kuna, a ovo povećanje se odnosi prvenstveno na povećanje prihoda od poreza na dohodak za 2 milijuna kuna, zatim imamo povećanje od 6 milijuna kuna koje ćemo dobiti iz državnog proračuna za sanaciju sportske dvorane Babina Greda. Onda dobit ćemo nešto više od 8 milijuna kuna od Fonda za zaštitu okoliša za energetsku učinkovitost, energetsku obnovu škola. Zatim imamo povećanje pozicije za 900 tisuća kuna na ime dobiti poduzeća tvrtke TIS. Zatim imamo povećanje za milijun kuna na ime rudne rente. Također uvodimo novu poziciju od 850 tisuća kuna, a to je povrat sredstava koje smo prijašnjih godina sufinancirali EU projekte, pa sad se nama sredstva od naših proračunskih korisnika vraćaju i još uvedemo jednu novu poziciju, a to je od 1.252.000 kuna koja se odnosi na jedanstveni potencijal koji smo dobili od poduzeća Hrasti koji moramo raditi ponovo u državni proračun. Optimizam potaknut ovim rebalansom daje zapravo vjerovati u daljnje pokretanje gospodarstva i povlačenje sredstava iz europskih fondova, naglasio je vukovarsko-srijemski župan Božo Galić. 20 milijuna više nego što je to planirano bilo ove godine, to je zahvaljujući projektima koji prolaze, pa se automatski uključuju ulaz, izlaz i same projekte škola i zdravstva. Nadam se da će do kraja godine biti još takih rebalansova, znači proračun biti još veći, znači da će naši projekti prolaziti sve više i više. U Skupštini je predstavljena i razvojna strategija županije za razdoblje do 2020. godine s projektima vrijednim preko 1.200.000.000 kuna. Partnersko vijeće je na svoje dvije sjednice donijelo 10 strateških projekata. To su iz raznih sektora, od poljoprivrede, gospodarstva, znači uglavnom su svi u funkciji razvoja gospodarstva. Prije svega to je primjerice Drvno-tehnološki centar Vukovarsko-srijemske županije, Agrotehnološki Vukovarsko-srijemske županije, imamo sustave navodnjavanja, imamo iz turističkog sektora vrata spačvanskog bazena, imamo muzej u Vinkovcima sa interpretacijskim centrom. Svi ti projekti su u određenom stupnju spremnosti dokumentacije, nekoliko njih je već sa spremnom dokumentacijom, odnosno sa građevinskim dozvolama koji su već spremni za realizaciju. Mi smo prva županija koja je usvojila strategiju 20. godine, inače sve druge županije koje su do 13. godine, bila je zadaća da napravimo nove 20. godine, mi smo to učinili, evo danas završavamo, nadam se, prihvaćanjem. I ono će biti startna osnova i za budući financijski okvir za europske fondove od 20. do 30. godine razvojne strategije i Republike Hrvatske koja sad radi. Još jedna od zanimljivijih točaka dnevnog reda bila je i prijedlog o prijenosu osnivačkih prava nad osnovnim školama pod ingerenciju grada Vukovara. Ukoliko bude županijska skupština odlučila da osnivačka prava idu, ugovorom će se taj odnos definirati i 7 osnovnih škola će prijeći nad upravom grada Vukovara. Prihvaćanjem ovog prijedloga pokrenut će se postupak koji će se završiti do 1.1.2019. godine, kada bi osnovne škole na području Vukovara i formalno pravno došle pod ingerenciju grada.
Novi call centar Hrvatske pošte otvoren je u Vukovaru. Nova radna mjesta za 35 ljudi dio je strategije ove javne kompanije kojom žele ravnomjerno rasporediti radna mjesta i time pripomoći manje razvijenim krajevima Hrvatske. Plan je uposliti još 4 ljudi, čime će brojka zaposlenih u ovoj tvrtki na području Vukovara iznositi 88. Ovi će zaposlenici call centra Hrvatske pošte u Vukovaru zaprimati i rješavati reklamacije vezane za poštanske usluge. Od 35 djelatnika, 25 je novozaposlenih, dok je 10 preraspodijeljeno s drugih poslova unutar tvrtke. Jedan od novozaposlenih je i Damir, koji je iznimno zadovoljen činjenicom da je posao pronašao u svojem gradu. Odličan posao što se tiče svega, dinamično je, uvijek nešto novo učimo, u kontaktu smo s ljudima stalno. Evo, prekrasne vijesti za grad Vukovar, što se tiče, ovo je samo jedan dokaz da u Vukovaru ima mladih sposobnih ljudi koji su voljni raditi i učiti i ovaj grad gurati prema naprijed. Napredak Vukovara, ali i drugih mjesta na periferiji Hrvatske, koju posebno pogađa velika nezaposlenost i egzodus mladih u inozemstvo, strategija je i ove velike državne kompanije. Nama je iznimno zadovoljstvo što možemo u ovom trenutku prikazati operativno početak rada kontakt centra u Vukovaru. To je jedna novost iz Hrvatske pošte, gdje smo se kao državna kompanija, kao javna kompanija, kao kompanija koja ima značajan utjecaj diljem Hrvatske, potrudili otvoriti nova radna mjesta u gradu Vukovaru, jer smatramo da to grad Vukovar zaslužuje. Zadovoljstvo otvaranjem ovog call centra izrazio je i gradonačelnik Ivan Penava, koji je iskoristio priliku i pozvao i druge tvrtke i ministarstva da otvore svoje urede u Vukovaru. Ovom prigodom i zahvaljujem, jednako kao i cijeloj tvrtki, na ovom potezu koji mislim da pokazuje put, odnosno smjer kojim bi trebalo ići, koje bi trebale pratiti i druge firme, ministarstva u državi, jer smo poprilično centralizirana država, sve se događa u gradu Zagrebu, istodobno muku mučimo, pogotovo ovi rubni dijelovi Hrvatske. Broj zaposlenih u ovom call centru, prema riječima predsjednika uprave Hrvatske pošte, nastavit će se povećavati. U ovom trenutku Hrvatska pošta je otvorila 40, dakle točnije 35 novih radnih mjesta, u fazi zapošljavanja su još 4 radnih mjesta, tako da je danas Hrvatska pošta gotovo poduplala broj zaposlenih u gradu Vukovaru. Trenutno ih ukupno zapošljavamo 88. Zadržavanje cijelog jednog autobusa ljudi na istoku Hrvatske koji neće otići iz zemlje poseban je uspjeh, naglašeno je ovom prilikom. Otvaraju se nove mogućnosti, kažemo da mogućnost napredovanja je stvarno moguća, sve je odlično, uvjeti su super, i prostor i sve ostalo je stvarno fantastično. U konačnici je upravo zadovoljstvo djelatnika, ali i korisnika usluga koje im pružaju najbolji pokazatelj uspješnosti ovog poslovnog poteza. A ljetni sportski kamp namijenjen djeci od 9 do 14 godina započeo ovog tjedna u organizaciji Školskog športskog saveza grada Osijeka sa svojim radom. Kroz 4 tjedna djeca će se u cjelodnevnim aktivnostima uz stručno vodstvo moći okušati u jednom od 11 sportova. Pohađat će tematske radionice o važnosti kvalitetne prehrane i fizičke aktivnosti, a za sve osiguran obrok i sportska oprema. Gotovo svakom dječaku najdraži je sport nogomet. U jeku svjetskog prvenstva to je itekako izraženo, ali i vidljivo na srednjoškolskom igralištu. Kako u nogometnom kavezu, tako i u solo tehniciranju s loptom. Koji je tebi najdraži sport? Nogomet. Zašto? Zašto volim jako, bio sam prije golman, sad sam igrač, volim da se dodavamo i da se zabavimo. A na kojoj poziciji igraš? Pa ja sam dobar veznik. Uh-huh. A da reci mi, molim te, za koga navijaš sad ovom prvenstvu? Liverpool. Na svjetskom prvenstvu? Svjetsko prvenstvo. Prvo mi je Hrvatska, ako izgubi, onda Brazil. Se stiče nogometa, ko pobjeđuje? Uglavnom crveni tim. Oni su bolji? Da. A tvoj tim? Mi smo drugi. Je li važno pobjediti? Nije. Nego što? Zabavit se. Upravo su zabava i pozitivan pristup sportu ono što je većinu ove djece privuklo na sudjelovanje u ljetnom sportskom kampu. Stjecanje novih sportskih znanja i vještina, odlučnosti, borbenosti, upornosti, ali i fair playa samo su neki od ciljeva ovih sportskih aktivnosti. Djeca imaju isprogramiran gotovo cijeli dan. Program počinje od 8 ujutro. Sportske aktivnosti su zamišljene da je budu negdje do 12 sati, naravno uz pauze, uz lagane neku jauznicu prije podne. I onda imamo ručak organiziran ovdje u studentskom centru, to nam je blizu, svi ćemo se prošetati od 12 do 13 sati. Nakon toga, naravno, moraju imati malo odmor, to će biti tematske radionice. Kao što svi znamo, ovo današnje vrijeme je bitno, je nutricionizam, pretilost. I nakon toga djeca odlaze na bazen i na bazenu su do 16 sati i tamo ih roditelji kupe.
a ponuda sportskih sadržaja zaista je široka. Nogomet, odbojka, košarka i rukomet, uz to djeca će proći program atletike, džuda, karate, plivanje, streljaštvo, kuglanje, gimnastika. E sad tu ćemo možda još, ako bude bilo vremena, odvesti djecu tu do veslačkog kluba, mogu se uključiti ovi iz stolnog tenisa. Ovdje imamo, može se probati odbojka na pjesku, imamo badminton, pa ja mislim da će sva djeca moći okušati i u tim sportovima. Gimnastika postaje sve popularnije u Osijeku, a potvrda toga su i ovi mališani. Zašto toliko vole baš ovaj sport? Pa zato što naučiš svašta novo. Da voliš raditi kolut naprijed? Da. A voliš hodat po gredi? Da. Kako se tebi ovdje sviđa? Pa meni ovdje super, ali mi je najdraži nogomet. Zašto nogomet? Pa treniram i uvijek sam ga volio. Koliko je važno baviti se sportom? Jako puno. Zašto? Da budeš zdrav i snažen. Tako jednostavna, ali važna poruka koju su svladali ovi mališani. Inače, ljetni sportski kamp traje 4 tjedna, prijave su i dalje u tijeku, a organizatori napominjuju kako su za djecu osigurali majicu, kapu i bidon za vodu s logom kampa. A povodom Svjetskog dana izbjeglica, koji se obilježava 20. lipnja u Arheološkom muzeju u Osijeku, u organizaciji Centra za mirne nasilje i ljudska prava, otvorena je izložba fotografija pod nazivom Balkan Trails, koja prati rutu izbjeglica. Izložba će se moći pogledati do 27. lipnja, našoj ju ekipa već vidjela. 4 slovenska fotografa, prateći put i sudbinu sirijskih izbjeglica u europske zemlje, prikazali su tužnu priču i težak položaj ljudi koji su morali napustiti svoje domove zbog oružanih sukoba i opravdanog straha, kako bi pronašli za sebe i svoju obitelj sigurnost i bolje uvjete za život. Fotografije su stigle u Osijek povodom Međunarodnog dana izbjeglica. Smatrali smo da u novinama ima previše, da ima dosta toga, ali da se ne nađe ono što je glavna priča ovoga, da ljudi dobiju neki dodir, da neko osjećaju nešto ovdje. I tako smo se odlučili da je galerija isto što ljude onda se da stane i da razmišljaju o tome šta se događalo i šta se događa još. Autoru je, kako ističe, bilo teško gledati od kuće što se događa, zato je odlučio krenuti na put. Da vidim ja osobno što je to, personalno što je to, koji su ti ljudi, pa sam išao do Turske i putovao sam s njima sve do Austrije u različnim periodama, ali bio sam tamo i razgovarao njima. Prateći sudbine ovih ljudi, fotografi su shvatili da bi oni kao i svi mi najradije ostali kod kuće. Ne bi išli tamo preko svih granica, da bi kao i ja bi sa svojom porodicom bio uradio isto. Mislim, ako bi bilo pretnja, ja bi ih pokupio, uredio sve samo da bude na varno mjesto. I baš mi je ono da smo u Osijeku, da možemo da to, jer ovo grad i ovo područje ima iskustva sa ovim i ovim tužnim pričama. Izložbu je otvorila zamjenica gradonačelnika Osijeka Žana Gamuš. Centar za mirne nasilje i ljudska prava, koji je za sve Osječanke i Osječane organizirao izložbu slovenskih autora, izložbu fotografija koja nosi naziv Balkan Trails, dakle balkanska ruta. Svi se sjećamo 2015. godine i tužnih slika Sirijaca i djece i žena i starih, nemoćnih, tužnih slika koje su sigurno i sve nas podsjetile na početak 90-ih kada smo sličan put i mi prolazili. Zato stanovnici Osječko-baranjske županije razumiju život izbjeglica, a lokalno stanovništvo će se uskoro morati još aktivnije uključiti i naviknuti nas u život s tim ljudima, jer uskoro stižu obitelji izbjeglica živjeti u Osijek. Trenutno migrantskih obitelji imamo u Zadru, u Brodu, u Zagrebu, u Varaždinu. Samo Osijek ne znamo kada ćemo dobiti, ne znamo koliko ćemo obitelji dobiti i ne znamo kakav je sastav tih obitelji. Ali ono što su obaveze jedinice lokalne samouprave, da se pripremimo, da onaj dio nadležnosti i poslova koje mi radimo osiguramo kvalitetnu dobrodošlicu, ali da odradimo i pripremu sa našim sugrađanima, jer treba raditi na prihvaćanju različitosti, treba raditi na dobrodošlici i upoznavanju sa različitim kulturama, kako ljudi koji dolaze, tako i Osjećana koji ih dočekuju. S obzirom da je Osijek multikulturalan grad.
Izložba fotografija u Arheološkom muzeju u Osijeku biti će otvorena do 27. lipnja. I još u vremenu sutra će prevladavati sunčano, vrlo toplo i vruće vrijeme, no atmosfera će biti nestabilna, tako da je i sutra osobito na istoku velika vjerojatnost za pljuskove praćene grmljavinom. Vjetar bi mogao donijeti tek nešto malo osvježenja, bit će sjeveroistočnog smjera. Temperatura ujutro oko 18 stupnjeva, dnevno oko 30 stupnjeva Celzijevih. U Dnevniku Osječke televizije toliko, ali preporučujemo nastavak našeg programa. Doviđenja.